Poštovani predsjedavajući. Novim upadicama i nepristojnostima. Na ekranu piše da imamo pravo na stanku prije predlagatelja. Hvala vam lijepa. Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, uvažene zastupnice i zastupnici, dame i gospodo, drago mi je što danas imam čast predstaviti vam izvješće o radu vlade u četvrtoj godini našeg drugog mandata. Ovo je ujedno i posljednje izvješće koje ću predstaviti do redovnih izbora koji će se održati sljedeće godine. Živi loše nego prije 7 godina. Bojim se, gospodin iz socijaldemokrata, da neću čovjek pokrozirati. Zastupnice i zastupnici, dame i gospodo. Drago mi je što danas imam čast predstaviti vam izvješće o radu vlade u četvrtoj godini našeg mandata. Ovo je ujedno i posljednje izvješće koje ću predstaviti do redovnih izbora koji će se održati sljedeće godine. Prošlog je tjedna 500. sjednicom vlade, navršeno 7 godina, otkako je moja prva vlada predložena Hrvatskom demokratskom zajednicom u suradnji s demokršćanskim, narodnjačkim, liberalskim i umirovljeničkim strankama, te predstavnicima nacionalnih manjina dobila povjerenje Hrvatskog sabora. Temeljem članka 240 stavak 2 izričem opomenu s oduzimanjem riječi do kraja rasprave. Istaknuo ključne okosnice svoje politike. Na snagu je stupio novi zakon o sportu. Od 2018. izdvojili smo više od 26 milijuna eura za sufinanciranje organizacije 110 velikih sportskih natjecanja, te više od 14 milijuna eura za sufinanciranje izgradnje ili obnove 250 sportskih objekata diljem Hrvatske. Ove godine donijeli smo i odluku o proglašenju dva naša najveća stadiona, Maksimira u Zagrebu i Poljuda u Splitu, sportskim građevinama. Zahvaljujem na pozornosti.